On se, kako u vrijeme komunističke vladavine, tako i u nedavnom mučnom razdoblju nacionalne povijesti, svim svojim silama zauzimao za obranu slobode i dostojanstva hrvatskog naroda, spojivši blagost ljubavi i postojanu odlučnost pastira koji je odgovoran za stado. Kao čovjek posve predan evanđelju, on je dosljedno svjedočio za Krista i vjernicima je, u vrijeme teških kušnja kojima su bili izloženi hrvatski krajevi, neumorno ulijevao pouzdanje i hrabrost. Kardinal Kuharić bio je za mene dugo vremena brat i prijatelj. Vrlo drag i vrlo poštovan. Divio sam se njegovoj hrabrosti, njegovoj vjeri, posebno u doba u kojem crkva u vašoj zemlji nije smjela potpuno slobodno ispunjavati svoje poslanje. Kardinal Koenig. Kardinala Kuharića susretao sam više puta, bilo u Rimu, bilo u Beču. Sudjelovao sam u njegovim brigama i poteškoćama njegove nadbiskupije i njegove domovine. Pokopat ćete ga uz kardinala Stepinca i kardinala Šepera. Jamčim vama i cijeloj biskupskoj konferenciji svoju svećeničku i biskupsku povezanost s vašom biskupijom i vašom lijepom domovinom. On mi je bio poseban primjer i poseban blagoslov. U vrijeme kada sam vodio brigu o pomoći crkve Istočne Europe, kardinal Kuharić je bio jedan od najvažnijih ličnosti u crkvi s kojom sam mogao surađivati. Njegov prodoran um, njegova smjela i herojska obrana crkve, istine te njegova spremnost da služi svim srcem, snagom i jakom voljom, te varline koje je posjedovao sjedinili su se u njegovo predivno ljudsko i veselo srce te ga učinile velikim stožerom crkve u cijeloj Europi. Gospodin je kardinala Kuharića postavio za pastira crkve u Hrvatskoj u vrlo teškim vremenima. Vodio ju je s velikom brižljivošću, s mudrošću i pouzdanjem u Boga. Iznad svega uvijek se zauzimao za razumijevanje i pomirenje ljudi različitih vjera i uljudba, osobito nakon užasnih ratnih događanja koja su ostavile tako duboke rane. Pritom je uvijek vidio i ozbiljno shvaćao i svoju suodgovornost za crkvu u Europi. Mnogi susreti s kardinalom Kuharićem bili su za nas obojicu obogaćenje. Kardinal Franjo Kuharić rodio se 15. travnja 1919. u Pribiću u Karlovačkoj županiji. Bio je 13. i posljednje dijete u obitelji Ivana i Jane rođene Blažić. Pučku je školu završio u ljeto 31. u Pribiću, te se iste godine u jesen upisao u nadbiskupsku klasičnu gimnaziju na Šalati u Zagrebu. Moj svećenički poziv ima svoj, rekao bih, korijen u obitelji. Obitelj je bila vjernička, molitvena, euharistijska. Kretao sam se u blizini svećenika, župnika kao ministrant. I tu je ovako raslo jedno raspoloženje, ne bih li ja bio svećenik. Ali ta odluka nije definitivna. Dolazi se u Sjemenište, proboravio sam 8 godina u nadbiskupskom dječačkom sjemištu na Šalati. Polazio sam klasičnu gimnaziju, maturirao 39. godine. Onda je već odluka bila određenija. Tako nas je maturiralo 24. 12 nas se odlučilo ići u bogosloviju. To je bilo 39. godine. Već je rat počeo u Europi. A 12-orica su odabrala druga zvanja. Za vrijeme teološkog studija također ta se odluka provjerava. Ulazi se sve dublje u smisao odluke zašto biti svećenik. I što znači biti svećenik. I kakve obaveze preuzima kandidat kad se odlučuje za svećeništvo. Što ulazimo u dublje u teologiju, dublje u vjeru, u tajstvo Isusa Krista i crkve, to se onda odlučujemo s tim motivima. Polazio sam u svećeništvo bez ikakvog drugog motiva, osim da se povjerim Isusu Kristu,
da služim u crkvi za spasanje ljudi. Dakle, to je bio jedini motiv. Tako da kad stvarno vrijeme rata, kad je već rat bio na našem području, ta je odluka stvarana već sasvim, rekao bih, dovršena i učvršćena, kad se već znalo da očekujemo jedan novi sistem vlasti koji neće biti sklon crkvi, koji će zapravo progoniti. Dakle, ništa nismo očekivali u zemaljskom smislu. Jednostavno smo željeli biti Kristovi svećenici. Ta je odluka definitivno donesena sa svim posljedicama koje ona može donijeti u konkretnom životu i zato smo s tom čvrstom odlukom nas 22-ica 45. godine pristupili kređenju. Dakle, motiv vjere, motiv predanja Isusu Kristu, motiv založiti se za čovjeka u onom najeminentnijem njegovom smislu koje odjekuje u vremenu, ali ga spasava za vječnost. Dakle, svrhonaravni motiv, svrhonaravni poziv u koji se čovjek ulaže svim srcem. Od jeseni 39. do ljeta 45. boravio je u bogoslovskom sjemeništu na Kaptolu studirajući filozofiju i teologiju na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu, te je 45. i diplomirao. Iz toga je vremena ostala zapamćena čestitka govor bogoslova Franje Kuharića nadbiskupu Alojziju Stepincu 44. prigodom njegove 10. obljetnice biskupskog posvećenja. Isti ga je nadbiskup 15. srpnja 45. zaredio za svećenika. Mi smo slušali njegove propovi za vrijeme rata, prigodom hodočašća, prigodom pojedinih blagdana, katedrali. I mi smo ga doživjali onakvim kakvim je on zaista mogao se, rekao bih, objaviti ljudima kao čovjek Božji, uvijek na Božjoj strani, zato na strani crkve, ali zato i uvijek na strani čovjeka. I ja mislim da je u Europi pod nacističkom okupacijom bilo malo biskupa tako hrabrih kao što je on bio. Kad je on nastupio protiv rasizma, protiv progona, protiv braniti sve progonjene, i Židove, i Srbe, i komuniste također. Kogod se utjecao k njemu za neku intervenciju, zaštitu, uvijek je intervenirao. I mi smo ga onda tako doživjeli kao čovjeka Božjega, ali založenoga u konkretnosti situacije za čovjeka potrebnoga zaštite i pomoći. To je nama imponiralo. Već smo onda mogli preko određenih postupaka, određenih napisa u novinama, očekivati jedno teško vrijeme. Slušali smo o zatvaranju stotina svećenika, slušali smo o ubojstvima svećenika. Dakle, to je bio jedan izraz progona u koji smo mi ušli sa perspektivom da se i mi konkretno susretnemo u vlastitom iskustvu s takvom situacijom. I kada je 45. nastajala promjena, kada su bila ona povlačenja i bjegovi na zapad, on je nama bogoslovima poručio, ja ostajem, nikom ne savjetujem da odlazi, a tko odlazi ide na svoju odgovornost. I mi smo onda ostali. To je bilo 45. Tako smo počeli svoje svećeništvo sa socijalističkim sistemom. Ali nam je rekao kod objeda u svom pozdravu, predviđajući tešku situaciju, već je počela propaganda, optužbe, onda nam je rekao da nas šalje u krvavu kupelj. I to smo iskusili. Svoja prva pastoralna iskustva mladi je svećenik Kuharić stjecao kao kapelan u župi Radoboj kod Krapine, gdje je ostao 10 mjeseci.
U svojoj prvoj župi, Rakovu Potoku, mladi je župnik nastupio 1. rujna 1946. a istodobno mu je bila povjerena i uprava novoosnovane župe Pavučnjak. Kako je istoga mjeseca u župi Sveti Martin pod Okićem bio ubijen župnik Pavao Bedenik, Kuhariću je bila povjerena i ta župa. U to su vrijeme učestali napadi na svećenike u samoborskome kraju, pa je i Kuharić 22. veljače 47. u Rakovu Potoku za vlas izbjegao sigurnoj smrti. Bio sam osuđen na smrt 47. u veljači, ali taj atentat nije uspio jer me nisu našli u mojoj sobi. Ja sam se susretao poslije s tim čovjekom. I nisam mu nikada predbacio, nego želio sam mu svako dobro, to sam mu rekao, bez ikakvog resentimana. I to je milost. Nisam odustajao od svojeg pastoralnog rada. Takva je bila situacija da smo mi jednostavno darovali svoj život za svoj ideal. I obračunali smo sa strahom. I mi smo se susretali, svećenici, išli smo pješice jedan do drugo ili s biciklom u jednoj vedrini. Mi smo situaciju prihvatili kakva jest. I računali smo da možemo i poginuti, da možemo i živjeti, ali htjeli smo raditi. I nismo tako to doživljavali s nekim strahom. Nadvladali smo strah. A i to je milost. Imali smo za to vrijeme milost. Da smo bili radosni svećenici. Nakon napada na župnika Svete Marije Okičke, Lovru Galića, 1950. Kuharić je dobio na upravu i tu župu. Doživio je fizički napad letvom po glavi za vrijeme hodočasničkog pješačenja na Mariju Bistricu u Jakovlju, 48. Tijekom svih tih godina bio je pozivan na saslušavanje i zastrašivanje na UDBA-u. Odnos vlast crkva. Bilo je veće povezanosti, bilo je i veće ovisnosti crkve o vlasti, ali je uvijek crkva nastala sačuvati svoju autonomiju, svoju neovisnost na svom području za svoje poslanje, tako da je to stalno bila pomalo i određena napetost, jer su vlasti bez obzira na sisteme uvijek nastojale nekako crkvu upotrijebiti u interesu svojih političkih zemaljskih ciljeva, dok je crkva apsolutno svojim poslanjem upućena čovjeku za njegovo spasenje u vidu vječnosti, ali ga spašava u vremenu, povezuje u vremenu i zato je uvijek nastojala da bude što slobodnija u odnosu prema zemaljskim vlastima. U prošlom sistemu, zbog ideoloških razloga, crkva je bila ograničena u svojoj slobodi. Ona je bila tolerirana, ali isključena iz javnosti kao pozitivna prisutnost. Nju se toleriralo jer se nije moglo isključiti. Ona je ustavno bila rastavljena od države i ustavno rastavljena od škole, znači od odgoja, od javnog odgoja. Dakle, ta rastava je tumačena sasvim drugačije nego što je ona tumačena recimo u demokratskim zapadnim zemljama. I tamo je rastava crkve od države, ali sasvim na drugačiji način. I zato je u ovom promjenom demokracija svakako priznaje crkvu kao pozitivnu prisutnost u društvu. Crkvu koja svojom misijom, svojim poslanjem, svojom prisutnošću pozitivno utječe odgajući savjest i zato joj se daje veća mogućnost da vrši svoje poslanje. Ono isto poslanje koje je vršila i pod komunističkom vlašću u ograničenim mogućnostima, sad joj se daje mogućnost da to vrši na širem planu. To je onda dana sloboda Bogu da spašava čovjeka. U jesen 1957. bio je premješten u Samobor, najprije za supsidijara starome župniku Stjepanu Kolanderu i za upravitelja župe Rude, a u proljeće 58. postao je samoborskim župnikom i kasnije upraviteljem i župe Noršić selo.
sve je te župe pastoralno zbrinjavao putujući biciklom, a pri kraju motor kotačem. U to vrijeme s njim je započeo surađivati i njegov kasni dugogodišnji suradnik i prijatelj, velečasni Živko Kustić. On kaže: S Kuharićem sam se upoznao u Samoboru gdje je on bio župnik, a ja sam bio župnik u Mrzlom polju. Kao župnici smo se posjećivali i surađivali. Njemu je bilo normalno da ja propovjedam njemu u nedjelju, a da on dođe za Svetog Petra i Pavla propovjedati na mom oltaru istočnog obreda. Uzmite propovjed na gori, ako ju se pažljivo pročita. To je taj novi ustav koji je sam Bog darovao čovječanstvu kako urediti odnose. U prvom redu on je temelj odnos čovjeka prema Bogu, kako se Bog odnosi prema čovjeku, Isus Krist je objava te ljubavi, kako se čovjek odnosi prema drugom čovjeku, kako zajednicu oblikovati da bude zajednica međusobnog poštovanja, ljubavi, sloge. Svi odnosi su stavljeni u tu propovjed na sasvim jedan novi način. Ne iz duha svijeta, nego iz duha Božjega. I ne može čovjek ravnodušno čitati evanđelje, a da ne doživi da je to izvor apsolutno iz vječne Božje misli, kako se nadvladaju svi sukobi, svi nesporazumi. I onda tu dolazi ona konačno najveća zapovjed, a možemo reći našoj psihologiji najteža. A ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje. Oko Kuharića rado su se okupljali susjedni svećenici s kojima je povremeno uspijevao doći do kardinala Stepinca, zatočenoga u Krašiću. Ali on je vrlo bio ovako pristupačan. Posebno sam ga doživio poslije kad je iz Lepoglave premješten u Krašić. Onda smo ga mogli posjećivati jedno vrijeme bez poteškoća. Da ga nisu još poslije blokirali tako da je posjet bio gotovo nemoguć. Ali onda se nalazilo načina. Dakle, doživio sam ga kad se vratio iz Lepoglave zaista vedrog. Ali čovjek nade. Čovjek koji je opet biblijski tumačio vrijeme, povijest, situaciju i uvijek je ulijevao nadu. I uvijek je govorio, ne smijemo biti malodušni. Dakle, doživio sam ga i primio nas je vrlo, vrlo očinski, jednostavno. I sjećam se, zadnji blagoslov što je dao meni još jednom mom kolegi, nije bio blagoslov u neposrednom susretu, nego je bio blagoslov sa prozora župnog stana. Mi smo prolazili kraj župnog stana, on je bio obavješten kada ćemo proći, a nismo mogli ući k njemu, tamo je bila straža pred vratima. Onda se onda s prozora blagoslovio, tada sam ga posljednji puta živoga vidio. U godinama poslije blaženikove smrti u zagrebačkom je kleru vladalo uvjerenje da će pomoćnim zagrebačkim biskupom biti imenovan Josip Vraneković, krašički župnik i vjeran Stepinčev suradnik. No Sveta Stolica je 15. veljače 64. na tu dužnost postavila samoborskoga župnika Franju Kuharića kao pomoćnika nadbiskupu Šeperu, kojega je za biskupa zaredio u Zagrebačkoj katedrali 3. svibnja 64. Za biskupskog geslo si je uzeo Deus Caritas Est, Bog je ljubav, iz prve Ivanove poslanice u znak Marije i Euharistije. Cijeloga je svoga biskupskoga života upravo o tome najviše govorio, a ljubav prema Bogu i svakomu bližnjemu u praksi provodio. Kad je Kuharić prvi puta javio Šeperu pismom da on zahvaljuje, da ne dolazi u obzir, da je on običan župnik, da ga moli, da ga oslobodi od toga, i onda je Kuharić došao na razgovor sa Šeperom. Tada sam imao prvi, bliži kontakt s njime. I sjećam se kad je on konačno se odlučilo da bude i on prihvatio, kad je to bilo proglašeno, onda je meni rekao, ja sam mu govorio vi, jel? On meni, ma mi smo kolege, govori mi ti, međutim ja sam uvijek ostao, ipak je biskupi, 10 godina je stariji, tako da su to moji prvi pozitivni, lijepi dojmovi o njemu. Jer što je čovjek više, to je veća odgovornost.
Ja sam si uvijek, znate, kao, dok sam se odlučio za svećenstvo, zamišljao sebe kao župnika, i to župnika u jednoj brdskoj župi, u lijepoj prirodi, s jednostavnim ljudima. Ne? Tako sam si ja sam svoje svećenstvo. Ali onda sam došao, eto, a, znate, jedan put me jedan visoki funkcioner partije zapitao ovakvom jednom susretu, pa kako to vi tako mlad, pa imate već takva insignija? Ja sam kazao, svaki je život misterij. Ne? Kad su izabrali prije 12 godina sadašnjeg svetog oca Pavla II, potreslo ga je to. Ali je rekao, s predanjem, s povjerenjem Isusa Krista, zagovor Bogorodice, prihvaćam. Onda, znate, Bog daje ovako, ono što sam rekao, kad smo trebali u strahu živjeti, ipak nismo bili pobjeđeni strahom. Tako Bog daje za određen poziv i određenu svoju pomoć. Ali ja bih se daleko nekako osjećao lakše u jednoj jednostavnoj svećeničkoj službi. Dok sam bio župnik, imao sam brigu za jednu župu. Sad moram voditi računa o 450 župa. Živko Kustić kaže: Kuharić je prije svega bio Isusov vjernik, s apsolutnom sigurnošću osobne vjere u Isusa Krista na način katoličke crkve koja nikad nije dolazila u pitanje. On je u svakom času bio spreman dati svoj život da se to dokaže. Vjera je bila njegov način življenja. Od 10. svibnja 64. do 12. srpnja 70. Kuharić je bio i odgovorni urednik Glasa koncila. Dugogodišnji urednik tih važnih novina bio je Živko Kustić. O Kuharićevom odnosu prema medijima on kaže: on je sjajno shvaćao koliko su mediji važni, posebno u onim olovnim godinama komunizma. Kuharić je surađivao s nama kao jedan od nas. Samo, on je nama tako vjerovao da sam se ja ponekad čudio da u više od 20 godina bliske suradnje nikada nismo imali nikakvu svađu. Kada je papa Pavao VI. 8. siječnja 68. kardinala Šepera imenovao pročelnikom Kongregacije za nauk vjere, Kuharić je 20. kolovoza 69. postao apostolskim administratorom, a 16. lipnja 70. Pavao VI. Imenovao ga je zagrebačkim nadbiskupom. Njegova je svečana instalacija bila u katedrali u nedjelju 19. srpnja 70. zajedno s posvećenjem dvojice pomoćnih biskupa doktora Josipa Salača i patera Mije Škvorca. Te godine, od 14. listopada do 22. studenoga, u samo 39 dana obišao u Sjedinjenim Američkim Državama 25 i u Kanadi 10 hrvatskih župa, počevši s posvetom dvaju hrvatskih oltara, Majke Božje Bistričke i Kraljice Mira u Nacionalnom svetištu Majke Božje u Washingtonu. To, kao i mnoga ostala putovanja iseljenim Hrvatima širom svijeta u sljedećih 30 godina, organizirao je monsignor Vladimir Stanković, ravnatelj Hrvatske inozemne pastve. On si je bio svjestan da oko 1/3 nacionalnog hrvatskog bića živi izvan domovine. Općenito se tada u Jugoslaviji smatralo, govorilo se, neprijateljska emigracija. A to je najviše išlo na račun naših hrvatskih župa i misija, koje su u ono doba bile najviše, najstarije u Americi, ali su se počele na veliko osnivati i u Zapadnoj Europi. Za vrijeme Kuharićevog djelovanja i za moje 30 godina ravnateljstva inozemne pastve, a stalno u vezi s Kuharićem, van smo mi poslali, a to je potpisao Kuharić, 150 svećenika iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, i u to doba, a opet s Kuharićovim potpisom, je otvoreno vani 110 hrvatskih katoličkih misija. Naravno, najviše u Zapadnoj Europi, Njemačkoj, gdje je bila najveća koncentracija naših radnika, a onda također, što je jako značajno, u Australiji,
jer Australija ne samo da je bila fizički jako daleko, nego i inače nije bilo puno kontakata sa tim kontinentom i s našim ljudima tamo. Jedna godina za Veliku Gospu bili u Chicagu i to u fratarskoj župi Svetog Jeronima, onda je običaj tamo valjda i danas da na Veliku Gospu se na veliko to Hrvati slave i onda se ide u procesiji kroz nekoliko ulica. Tada, kad je Kuharić došao tamo, dakle zagrebački nadbiskup, to je kao da Hrvatska dođe, tako su ga promatrali. Međutim, bilo je značajno, oni susjedi okolo, a okolo su većinom Crnci stanovali. I kad smo mi prolazili tim ulicama, čujem ja tamo iza neke ograde, mali Crnčići viču, look the Pope, gle papu. Dakle, on je njima jako nalikovao na papu i uopće to je bilo nešto posebno. To nešto posebno je svakako njegova ličnost, jedan impresivan čovjek, vrlo jednostavan, vrlo drag, jako pobožan, pa svi su ga smatrali drugim Stepincem. A onda time što je on dolazio iz Zagreba, što je došao iz glavnog grada Hrvatske, to je još davalo tu težinu, jer ono doba nije postojala veza između imigracije i domovine, odnosno vrlo, vrlo slaba veza, jedino mi, preko crkve. Za spomenuti je da je Kuharić bio 8 puta u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi, 3 puta u Australiji, 2 puta u Južnoj Africi i jednom u Južnoj Americi. Hrvate u Europi posjetio je nebrojeno puta. Kuharić je u pastoralnim pohodima u iseljenoj Hrvatskoj proveo oko godinu dana. S Kuharićem sam bio 14 puta u prekomorskim zemljama, u zapadnoj Europi vrlo često. Tako da jedino je crkva katolička u to doba ne samo isticala onu veliku istinu da je iseljena Hrvatska i domovinska Hrvatska, da je to jedna Hrvatska i da moraju međusobno surađivati to što je bilo protivno službenoj doktrini ondašnje Jugoslavije. A simbol te Hrvatske je bio Zagreb, a iz Zagreba Kuharić. Nadbiskupu Kuhariću je bilo neobično važno održavati vezu između iseljene Hrvatske i domovine. O tome svjedoči i Živko Kustić, koji je kao novinar Glasa Koncila vrlo često pratio zagrebačkog nadbiskupa. Bio je svjestan da je stjecajem nesretnih okolnosti velik dio Hrvata izvan domovine. No Hrvatska bez njih, niti oni bez Hrvatske, ne mogu živjeti. Posebno se sjećam njegovog divnog govora u operi u Sidniju, kada je na kraju rekao: nemojte se bojati, Hrvatska će živjeti. I mnoštvo i ja zaplakali smo. Jer to je bilo rečeno s takvim uvjerenjem da smo svi znali kako je to istina. Naprosto, biti s njim i govoriti o crkvi i o Hrvatskoj značilo je biti pobjednik. Prije 13 godina, onda sam prvi puta posjetio ovu zajednicu. Vrlo rado se sjećam. Primili su me zaista, a u meni također, ne samo našu crkvu, nego i našu domovinu. Jer biskupi su ipak bili ona povezanost iseljene Hrvatske sa starom domovinom. Osim toga, dolazim i ja iz drugih prilika. Onda sam došao sa crvenim pasošom, sad sam došao sa plavom putovnicom. Dakle, jedna velika promjena da ipak sam primljen na granici Južne Afrike kao građanin države koja je sada upisana u katalog slobodnih država svijeta, zastupljeno jednim narodima i koja se sada još uvijek mora boriti da bude slobodna, da bude sva zajedno okupljena i da može se razvijati u miru i pravednosti za bolju budućnost. Zbog svojih je pohoda Hrvatima u svijetu doživljavao česte i oštre prigovore tadašnjih komunističkih vlastodržaca.
Za vrijeme Kuharićeva presjedanja biskupskom konferencijom u inozemstvu je osnovano 110 hrvatskih katoličkih misija. Više od 150 svećenika iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine otišlo je u inozemnu pastvu s Kuharićevim dekretom. On sam bio je član tipične iseljeničke obitelji iz karlovačkog kraja i sada ima brojne rođake u Americi i Njemačkoj. Pittsburgh okuplja mnoge koji dolaze baš tamo iz moga rodnog kraja. Karlovac, Jaska, Ozalj. Tako da sam na neki način još posebno povezan. Mislim na Hrvatsku i molit ćemo zajedno mi ovdje, slaveći ove jubileje, molit ćemo zajedno za dobro i Hrvata u Americi i za dobro domovine Hrvatske. Jugoslavenska je vlast 1970. uspostavila pune diplomatske odnose sa Svetom Stolicom. Kuharić se službeno u pojedinim prigodama susretao s predstavnicima te vlasti. Mnogo puta je u ime episkopata pisao različite peticije, posebno one koje su se odnosile na slobodu crkvenog djelovanja, boreći se za veći prostor slobode vjere i obranu ljudskih prava. Osnovao je 60 župa, od kojih mnoge u novim četvrtima gradova, koji nisu imali crkvene prostore, nego su upotrebljavali adaptirane stanove. Na prigovore i prijetnje državnih vlasti da je to ilegalno, nadbiskup je odgovarao: "Dajte nam živjeti legalno, pa nećemo onda otvarati bogoslužne prostore ilegalno." Problem je bio gradnjih crkvi u Zagrebu, recimo. Zagreb je narastao, 3 puta se povećao, ako ne 4 puta od posle rata. Nastali su nove četvrti, nastao je Novi Zagreb. I tu su se doseljavali vjernici. I za njih je trebalo crkva. Za njih je trebalo i župnika i župni stan. To je bilo vrlo teško. Nismo mogli dobivati dozvole. Pa smo se dosjetili da smo rješavali kupujući ili obiteljske kuće ili stanove dole u Novom Zagrebu. Te stanove smo pretvarali u kapele i jedna soba za stan svećeniku. Dakle, crkva je postala prisutna. I crkva se je počela očitovati, okupljajući se tim tjesnim prostorima, na mise, na pobožnosti, šaljući jezne vronauk. Dakle, crkva je u tih 10 župa tako u stanovima živjela. No najveće kritike od komunističkog režima doživljavao je svake godine nakon 10. veljače. Naime, toga dana, povodom obljetnice smrti kardinala Stepinca, on je svake godine predvodio misu u njegovu čast u Zagrebačkoj katedrali. O tim misama Živko Kustić svjedoči. Njemu je Stepinac od početka bio znak katoličkog otpora komunističkoj tiraniji. I to je bio siguran znak ne za brze pojedinačne napade, nego za cijeli životni stav. Opredijeliti se za Stepinca ili sa Stepincem značilo je zauzeti stajalište koje se izgrađuje, ali se ne mijenja, nego samo unapređuje. Za razumijevanje Hrvatske katoličke crkve to je važno shvatiti, tu stepinčevsku dimenziju. U Hrvatskoj, kada si prihvatio Stepinca, znalo se gdje si. Stepinac je postao znak za pripadnost crkvi koja ne može propasti. Država to nikako nije mogla spriječiti. Naime, mogla je hapsiti, ali bi tada tiranija bila previše očita. Tako je taj 10. veljače iz godine u godinu postajao okupljalište onih koji su mislili na Stepinčev način. Ono što je Kuharić govorio, to je glas koncila prenosio, a nakon toga i svi ostali hrvatski svećenici. Znalo se da se crkva, Stepinčeva crkva, kroz Kuharićevo nasljeđivanje, Kuharićevo držanje te linije zapravo ne može uništiti. Jer on znači oltar, evanđelje i narod. Ja sam za vrijeme rata živio u blizini nadbiskupa Alojzija Stepinca kao student na teološkom fakultetu u ovom našem bogoslovskom sjemeništu. Dakle, mi smo pratili njegov život, njegove nastupe, njegove govore, njegovo zauzimanje
zaista za čovjeka svakog, njegovo zauzimanje za prava ljudi, njegov je pojam, ono što je posle koncil jako naglašavao, njegov je pojam dostojanstvo ljudske osobe. To je često puta on izricao, spominjao dostojanstvo ljudske osobe. I znajući što je činio, što je govorio, kako je nastupao, apsolutno smo bili uvjereni da je izvršio svoju dužnost i kao kršćanin i kao nadbiskup. Zato nikada nismo mogli prihvatiti ni optužbu ni osudu. S punim uvjerenjem da je krivo optužen i da je krivo osuđen. I razlog toj osudi je bila ideologija. On je zapravo bio kao jedan izraz slobodne crkve koja želi biti slobodna u svom poslanju u suočavanju sa bilo kojim sistemom, s bilo kojom diktaturom ili totalitarizmom, bilo koje boje. On je izražavao tu slobodu crkve za njenu poslanje. A stalno smo slušali u propagandi da je zločin. I u školama, i često puta u medijima, i na političkim tribinama, pogotovo u vojsci, stalno je bio tema Stepinac kao neki test. Smatrao sam svoju dužnošću kao zagrebački nadbiskup da branim njegovu nevinost. Ali ne samo njegovu nevinost, da branim ono što on brani, da branim crkvu, njezino poslanje, njenu slobodu, da branim slobodu čovjeka, osobito što se tiče vjersku slobodu koja je bila itekako za vjernika ograničena. I da tako opet iznosim one vrijednosti koje je on zastupao i koje su univerzalne. Tako sam preuzeo kao svoju dužnost i odgovornost pred javnošću da se njegov lik vidi u što jasnijem svjetlu njegovih misli, njegovih djela i da ga se kao takvog sačuva od kleveta, od lažnih optužbi, i jer je i sam narod osjetio u njemu tu neprolaznu vrijednost. Zato su svi moji govori na grobu kardinala Alojzija Stepinca ispojeni tom temom, otkrivanjem njega u njegovoj stvarnosti, rekao bih u njegovoj vrijednosti, i tako dajući i hrabrost i vjernicima da se ne daju zavesti na krive sudove i kriva mišljenja o njemu. I da oni opet shvate u čemu je njihovo dostojanstvo koje on branio. Dakle, branio sam ne samo njega, nego branio sam crkvu, branio sam vjerničku slobodu, branio sam prava čovjeka, branio sam njegovom obranom čovjeka, jer je on branio svakog čovjeka. Vezanost Kuharića uz Stepinca duboka je i trajna. Stoga ne čudi posebno uzbuđenje i sreća koje su obuzimali kardinala Kuharića kada mu je u Slobodnoj Hrvatskoj prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman predao dnevnike kardinala Stepinca koje je bila otuđila UDBA. U najboljim Kuharićevim nadbiskupskim godinama padaju i velike proslave Međunarodnog Marijanskog kongresa te jubileja 13 stoljeća kršćanstva u Hrvata koji je zaključen Nacionalnim euharistijskim kongresom. Ponosimo se time što su naši pradjedovi slobodno povjerovali. Vjere i ljubavi nema bez slobode. Bog je u svim svojim djelima savršeno slobodan. I u djelu stvaranja i u djelu otkupljenja. Slobodno se želi darovati čovjeku. I čovjek mora biti slobodan
da se može Bogu darovati. Stoga je zahtjev pravednosti da čovjek bude ne samo u svojoj duši, nego i u svojim vanjskim odnosima sasvim slobodan za Boga. Priječiti bilo na koji način čovjeku da Boga traži i da bude Božji, teška je povreda pravednosti i ljudskog dostojanstva. I najsuvremenija iskustva pokazuju da bolji svijet, za kojim svi ljudi dobre volje teže, bez obzira na različita uvjerenja, nije moguć bez duhovnih vrijednosti. Nije ostvariv bez objektivnih moralnih načela. Put u ljudsku sreću samo je onaj na kojem Bog i čovjek hodaju zajedno. Stoga crkva zahtjeva i moli potpunu slobodu da svaki vjernik, bez obzira na službu i situaciju, ima mogućnost sudjelovati u Euharistiji. To je vrhunac, središte kršćanskog života. Crkva u Božje ime potiče svoje vjernike da u svakoj društvenoj ili državnoj realnosti savjesnim i poštenim radom i životom doprinose blagostanju cijeloga naroda i cijele zajednice. Vjernici su promicatelji ne samo materijalnog napretka, nego i etičkog, duhovnog napretka. Ali crkva također u ime ljudskog dostojanstva i u Božje ime s punim pravom upozorava na probleme gdje ta vjerska sloboda nije još u potpunosti ostvarena, respektirana. Nije to ni opozicija, ni neprijateljsko djelovanje, nego dosljedno navještanje evanđelske ljubavi i pravde u slobodi. Potpuna sloboda uključuje u sebi slobodu vjerskog odgoja djece i mladih u skladu s uvjerenjem i savješću roditelja. Uključuje u sebi i mogućnost izgradnje dostojnih prostora za slavljenje Euharistije gdje god vjernici žive. Ta sloboda uključuje u sebi dosljednu mogućnost vjernika, umirućih, bolesnika, zatvorenika, vojnika, da slave Euharistiju i primaju sakramente. Sve te slobode štite dostojanstvo ljudske osobe i uzdižu cijelo društvo na viši stupanj čovječnosti i uključene su u pojam humanizma. I u ime tih vrijednosti, tih principa, opće priznatih i naglašavanih, možemo reći, sa svih govornica ovoga svijeta, ne bismo li mi smjeli zamoliti naše javne vlasti, odgovorne, koji vode ovu našu zajednicu, da dopuste svim vjernicima koji vjeruju u Isusa Krista i katolicima i pravoslavnima i drugih vjerskih zajednica da mirno i spokojno slave Božić. Živko Kustić o tim velikim proslavama kaže: tada smo ostvarili i doživjeli veliko jedinstvo Hrvatske crkve. Praktički, svi hrvatski biskupi bili su zajedno. Svi svećenici, sva misleća inteligencija i ona masa hrvatskog naroda koja je shvatila da smo radili za Hrvatsku. Ideologija marksizma, koja se je provodila u život čitavih naroda na velikom području zemlje, nije odgovorila čovjeku na uvijek prisutna ona najbitnija pitanja čovjeka, njegove osobe, njegovog smisla. Prema tome, ona nije bila prihvaćena i od ljudi. Vidite sami da je doživjela jedan promašaj i na ekonomskom polju.
Prema tome, ljudi su se počeli u sebi opredjeljivati apsolutno kritički i to su podnosili kao jedno nasilje, očekujući da ipak će doći do nekih promjena i tražeći ponudu drugačijih razmišljanja i o čovjeku, i o povijesti, i o društvu, i o ljudskim odnosima, a to je na koncu papa došao sa evanđeljem u Poljsku. I kada papa govori iz evanđelja, on govori uvijek na valu čovjekova srca i njegove savjesti. I to je stvaralo u ljudima jednu svijest, dostojanstvo. Tako da su oni nosili nadu i u sebi bili svjesni da se mora nešto promijeniti i promašaj jedne ideologije, kazao bih, dao je veću mogućnost na vještanju jednog drugog smisla života. Nadbiskup Kuharić bio je neprestano u pokretu. Na razne vjerske svečanosti odlazio u sve krajeve širom Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Vojvodine. Svojim propovjedima o vjerskom i nacionalnom identitetu uvijek je privlačio mnoštvo vjernika koji su s tih događanja odlazili kući ohrabreni i puni nade da će Hrvati ipak dočekati svoju slobodnu i neovisnu državu. Za njegovo se vrijeme uspješno razvila katolička izdavačka djelatnost, posebno pri glasu koncila i kršćanskoj sadašnjosti, a on je uputio i molbu hrvatskoj vladi za koncesiju za Radio Mariju. Kao prvi predsjednik Hrvatske biskupske konferencije osnovao je i informativnu katoličku agenciju, utemeljitelj je Hrvatskog katoličkog radija, a s njime se i dogovaralo o vjerskim emisijama na Hrvatskoj radioteleviziji. On je svesrdno pomagao akcije Caritasa Zagrebačke nadbiskupije, a neposredno prije demokratskih promjena pokrenuo je osnivanje nacionalnog Caritasa. U taj kontekst treba staviti i brigu za umirovljene svećenike za koje već 1970. otvara na Kaptolu 28 dom za nemoćne svećenike. Na srcu mu je bila posebna briga za obnovu Zagrebačke katedrale i svetišta Majke Božje Bistričke, u koje je iz Karmela u Brezovici doveo sestre Karmeličanke. Osim hodočašća u Rim, Padovu, Lurdi, Fatimu, vodio je i veliko hodočašće u Svetu zemlju. Kad smo ostali lišeni posjeda, imanja, zgrada, dakle, kad smo bili zaista osiromašeni, onda smo dobivali novu svijest. I vjernici, i svećenici, i svi, da i to siromaštvo ne smije biti razlog ili neke žalosti ili neke nemoći. Pa se je činilo ono što se je moglo činiti sa dubljom sviješću suradnje. Te prije su imale crkve, župne crkve, kolatore. To su bili obično veleposjednici koji je imao odgovornost da određenu crkvu popravlja, da se ona sačuva. To je sve propalo. Ali onda došla svijest u vjernicima. Sad mi odgovaramo za svoju crkvu. I vjernici su pokazali ne samo razumijevanje, nego i jednostavno svijest dužnosti da svojim sredstvima, makar i skromnima, svoje crkve obnavljaju, svoje crkve čuvaju. Pa i tamo gdje se je moglo dobiti dozvolu da se gradi, da i grade. Međutim, tu smo mi bili ipak pomagani od Međunarodnog Caritasa. Međunarodni Caritas je shvatio našu situaciju za održavanje sjemeništa, za održavanje bogoslovije, za održavanje inače crkvenih institucija, za pomaganje raznih popravaka i igranja, tako da smo dobili velikodušnu pomoć od Međunarodnog Caritasa, osobito kroz Njemačku i Austrijsku biskupsku konferenciju. Tako da je bio u Beču jedan fond, Hilfsfonds, koji je u ime tih dviju konferencija imao u programu pomoć crkve u Hrvatskoj i u ondašnjoj cijeloj Jugoslaviji, da se na tu adresu apeliralo kad je trebalo. Ali je bio i vlastiti napor. I naša katedrala je popravljana
zapravo vlastitim narodom, vlastitim naporom, onim darom koji su pjenici darovali katedrali prigodom službe Božje. Dakle, ona milostinja se sabirala, štedjela da bi se onda ušlo u popravak iznutra, je obnovljena, orgulje su obnovljene temeljito i sad je započela i popravak izvana. Ali opet velikim dijelom darovima vjernika. Na konzistoriju 2. veljače 1983. Papa Ivan Pavao II. Promaknuo je Kuharića u zbor kardinala Svete Stolice, dodijelivši mu kao titularnu Hrvatsku crkvu Svetog Jeronima u Rimu. Nekoliko godina nakon toga počele su se ostvarivati tri najveće Kuharićeve želje. Neovisna Hrvatska, dolazak Svetog Otca u Lijepu našu i proglašenje blaženim Alojzija Stepinca. On je sam često puta znao upotrebiti ovu riječ. Slobodna crkva u slobodnoj državi. On je tražio i zahtijevao da crkva i sve vjerske zajednice da budu slobodne. On se uopće nije miješao nikakvu politiku, naravno doba nije bilo govora o nekim strankama, ali inače on nije imao nekakav politički program, ali je imao onu veliku želju koja mu se konačno, tri velike želje koje su mu se ostvarile u njegovom životu, da je doživio da je Sveti Otac Papa došao u Hrvatsku, jer on ga je prvi već prije toga pozvao, drugo, da mu dođe do slobodne Hrvatske, i treće, da Stepinac se bude proglašen blaženim. To je sve ostvareno. U tom kontekstu on je poštivao jugoslavensku državu u smislu realne činjenice. I tu treba naglasiti da je imao vrlo realističan, lojalan odnos prema takozvanoj istočnoj politici Svete Stolice. Ostpolitik vatikanski, kardinal Kazaroli, to je Beogradski protokol 66. godine i mnogi, iako su imali neke rezerve, pa i neki biskupi, ipak su bili uvjereni da neki modus vivendi se mora stvoriti da bi se stvorio neki prostor slobode za crkvu. Svi su kasnije to isticali i naglašavali da je time počeo i prostor slobode prema Hrvatskoj državi, jer kad je vjera slobodna, koja je inače bila najviše na udaru marksista, jel da je protivnika crkve, onda će polako doći do toga da budu i druge slobode, što se stvarno i dogodilo. Bog i Hrvati može se tumačiti sa dubljim smislom, a može se tumačiti i sa jednim površnim pristupom. Bog svakako nije neki nacionalni Bog. Bog je stvoritelj svih ljudi i svih naroda i cijelog svemira, prema tome on je apsolutna stvarnost, opstojnost, Bog ljubav koji dariva postojanje, ali on je prisutan. On je prisutan, u njemu živimo, mi ćemo se jesmo i on je u povijesti prisutan i vjernik računa da Bog nije pasivni promatrač njegova života, nego da se uključuje svojom milošću, svojom svjetlošću, svojom pomoću u njegov život. Tako se on uključuje i život naroda, ako se to shvati kao molitva, da Bog pomogne, da Bog čuva, da štiti hrvatski narod, onda je to molitva na mjestu, to bi bio onaj dublji smisao. I to svaki narod ima pravo utjecati se Bogu za pomoć, za zaštitu. A ako bi to samo bila neka parola politička, bez tog molitvenog sadržaja, onda bi to bilo uzaludno izgovaranje imena Božjega.
Ostvarivanje hrvatske neovisnosti počelo se nažalost ostvarivati uz rat i uz velike žrtve i razaranja. Mogu se srušiti zgrade. Mogu se srušiti crkve, ali mi ne smijemo dopustiti da nam razore dušu. A to je ono prebivalište u kojemu Bog želi živjeti. Mi želimo biti civilizacija evanđelja. I mi hoćemo zato u svojoj obrani biti časni ljudi koji brane ono što je pravedno, koji brane slobodu, brane svoj dom, brane domovinu, ali ne čine nepravde ni nasilja, jer sačuvali su dušu od osvete i od mržnje. I u tom je zalog naše pobjede, da budemo pred Bogom čiste savjesti i da budemo pred svijetom časni narod i časna država Hrvatska u kojoj se pravo poštuje. Zašto su umoreni mladi očevi obitelji i ostavili za sebe siročad? Tako bismo mogli postaviti za svaku i svakoga ubojenih u Voćinu, u Četekovcu, u Vukovaru, u Škabrnji, Petrinji, Lovincu i na tolikim mjestima pitanje zašto? Odgovor neka ponesu u svojoj savjesti oni koji su izvršili ta okrutna umorstva. Nećemo zato obtužiti njihov narod, ni njihovu crkvu, ali optužbu zaslužuju oni koji su godinama trovali mržnjom i lažima i otrovali duše da čine zlo, a zavedeni možda čak misle da je to čin njihova rodoljublja. Prepustimo milosrdnom i pravednom Bogu sud. Na ovim ruševinama crkve, koja je preživjela i tursko vrijeme, čovjek zaista nema riječi da izrazi osjećaj zašto je ta crkva srušena. Izdržala je toliko stoljeća, a sada je zaista ruševina do temelja. A u toj crkvi se okupio narod Božji, dolazili su hodočasnici iz ovog dijela naše lijepe domovine, molili su, slavili su Boga, slušali Božju riječ koja ih je odgajala za dobro, da čine dobro, da ljube Boga i da ljube svakog čovjeka. Ovo je materijalna ruševina, ali mi želimo da se ne dogodi ruševina u dušama, da vjernici i na ruševinama svojih crkvi sačuvaju čistu dušu od svake mržnje i od svake želje za osvetom. Ali ako se ovdje natrag vrate vjernici koji su ovdje prebivali, ipak će opet ovdje biti sagrađena makar i skromna crkva i opet će se tu moliti, vjerovati, slaviti Boga i učiti zakon Božji. Pa zato, kako god bili tužni, mi čuvamo mir u svojoj duši, gledajući budućnost ispunjenu nadom da će sve biti bolje i da će iz tih ruševina rasti jedan novi, obnovljeni život. Kuharićeva je veličina posebno došla do izražaja u vremenu Domovinskog rata. I dok je neustrašivo svagdje i svakom prilikom branio pravo Hrvatske na njezinu samostalnost, te se zajedno sa svim drugim hrvatskim biskupima zauzimao za brojne prognanike iz okupiranih dijelova Hrvatske i izbjeglica iz Bosne i Hercegovine, neprestano je naglašavao evanđeosko praštanje u duhu njegove poznate sintagme,
ako je protivnik spalio moju kuću, ja neću njegovu. Ako je moj protivnik spalio moju kuću, ja neću zapaliti njegovu. Ako je razorio moju crkvu, ja neću ni dirnuti njegovu, dapače, čuvat ću je. Ako je napustio svoj dom, ja neću ni igle uzeti iz njegovoga. Ako je ubio moga oca, brata, sestru, ja neću vratiti istom mjerom, nego ću poštivati život njegova oca, brata, sina, sestre. To je evanđelje. Možda teško razumljivo pogaženom i poniženom čovjeku, pogaženom i poniženom narodu, ali to je evanđelje zalog pobjede. Brojnim je stranim delegacijama i veleposlanicima koji su ga u vrijeme rata posjećivali znao održati sat povijesti, tumačeći im uzroke i korijene koji su doveli do agresije na Hrvatsku. Za vrijeme posjeta State Departmentu 11. studenog 1991. ostavio je i osobno pismo Georgeu Bushu u kojem traži međunarodno priznanje Hrvatske. Ključna je uloga kardinala Kuharića što je 13. siječnja 1992. Sveta Stolica, dva dana prije Europske zajednice, priznala Hrvatsku kao suverenu i neovisnu državu. Tijekom rata nekoliko se puta susreo sa srpskim patrijarhom Pavlom, susretao se s predstavnicima muslimana, s američkim rabinima, sa svima za koje je smatrao da mogu pridonijeti da rat bude manje okrutan i da što prije završi. Kuhariću su vjera u Boga i vjera u Hrvatsku bili najvažniji, Živko Kustić kaže. Neovisna Hrvatska je po njemu nešto što se moralo desiti. Kada je došao taj čas, on nije bio u dilemi. Svu svoju snagu dao je u ostvarenje te ideje. Jedino oko čega se do kraja nisam s njim slagao bio je Franjo Tuđman. On nije imao iluziju da bi Tuđman bio vjernik, ali je smatrao da je jedini sposoban realizirati hrvatsku samostalnost. Kad je to shvatio, kod njega više nije bilo dileme. To je bilo to. Kasnije sam shvatio da je bio u pravu. Dolazak pape Ivana Pavla II. U Hrvatsku posebno je emotivno doživio. Bilo je to ostvarenje njegova drugog sna. Samo on točno zna što je sve osjećao kada su stotine tisuća vjernika dočekale Svetoga Oca. Zajednička molitva njih dvojice na grobu kardinala Stepinca svima je posebno ostala u sjećanju. Taj posjet puno značio. Na samo velike poruke provesti treba i vremena. Ali je značio puno. I crkva, vjernici hrvatski katolici su dokazali što im papa znači. I kao poglavar crkve, ali kao uopće zaštitnik prava, promicatelj slobode, branitelj čovjeka od početka njegovog do svršetka, branitelj ljudskog života, dakle nositelj onih vrijednosti koje nemaju prolaznost. I nema te civilizacije, ni te kulture, ni tog sistema koje ne bi trebao vrijednosti života, koje imaju izvor u Bogu, u vjeri. On dolazi u ime Isusa Krista, kao što bi svaki svećnik trebao biti svjestan da navješta riječ Isusa Krista, kao što i biskup mora biti svjestan, on navješta riječ Isusa Krista, ne svoju neku filozofiju, neku svoju mudrost. A to su vrijednosti iz Božje vizije za Božju viziju čovjeka. Prema tome,
kad je papa, kad putuje po svijetu, kad se susreće sa svim kulturama i civilizacijama i svim narodima, on uvijek navješta te neprolazne Božje vrijednosti da podigne čovjeka, da se popravljaju odnosi među ljudima, da se rješavaju socijalni problemi, da se uspostavlja zaista socijalna pravda. Znači, to je odgoj savjesti. Papina poruka je bila upućena i našem srcu i našoj savjesti. A kakav je odjek, to je opet tajna svakog srca i svake savjesti. Ali ono što je papa navještao, to mi nastavljamo navještati. To mi slijedimo, ne? Ali sigurno je papin posjet bio jedan pečat. Jedan pečat cijele našoj povijesti. 13. stoljeća kršćanstva Hrvata dobilo je pečat dolaskom Petrovog nasljednika u srce Hrvatske, u grad Zagreb. I tu se je pokazalo to zajedništvo, vjekovno proživljeno i prokušano zajedništvo s Petrom. Da je Petar suvremeni naš Petar, papa Ivan Pavao II, došao k nama sa srcem, s ljubavlju, radujući se našoj slobodi, ali pozivajući nas kako slobodu treba odgovorno živjeti. I ljudski, i kršćanski. Pravedno i dostojno čovjeka. Prema tome, uvijek živa poruka živom čovjeku da život bude bolji i dostojniji čovjeka. Proglašenje Stepinca blaženim ostvarenje je trećega sna kardinala Kuharića. Kuharić će ostati zapamćen i kao vrstan propovjednik. Njegove su propovjedi objavljene i u nekoliko knjiga. Pobrinuo se da nadbiskupija dobije dva nova pomoćna biskupa, Jurija Jezerinca 1991. koji je 1997. postao vojnim ordinarijem i Marka Culeja 1992. koji je 5. srpnja 1997. postao varaždinskim biskupom, a Antun Škvorčević požeškim, čime su na teritoriju starodrevne zagrebačke nadbiskupije osnovane dvije nove sufraganske biskupije. Varaždinska i Požeška. Papa Ivan Pavao II. Nije zagrebačkome nadbiskupu Franji Kuhariću prihvatio zahvalu na službu s navršenih 75 godina života prema odredbi zakonika kanonskoga prava, nego ga je na čelu Zagrebačke crkve ostavio još 3 godine. Umirovljen je 5. srpnja 1997. a svoju je stolicu zagrebačkog nadbiskupa predao svome nasljedniku, monsignoru Josipu Bozaniću, 4. listopada 1997. Živko Kustić o svome dugogodišnjem prijatelju i suradniku kaže: teološki je bio vrlo potkovan. Mnogo je čitao, posebno na francuskom. Da, Bože mi oprosti. Do neugodnosti je bio jednostavan. Nisi ga mogao povrijediti, osim ako si baš htio. On je u društvu bio superioran, bio je šef. Ali nikada s njim nije bilo problema da bi se eventualno sukobio. Svoje dane u mirovini nije provodio mirno. I dalje je obilazio župe, putovao, pisao. Gdje god se pojavio, bio je dočekivan s pažnjom i ljubavlju. Ljudi su imali sasvim poseban odnos prema njemu. Tijekom svoga služenja hrvatskome narodu, on je bio onaj koji je tom svom narodu znao brisati suze, s kojim je znao jesti gorak kruh tuđine, slušati prijetnje, osjetiti hladne zidove zatočeništva i jauk stratišta, s kojim se znao radovati u trenucima doživljene slobode i zahvaljivati Bogu za duhovne plodove rasta. Kad je Kuharić postao kardinalom, 83. godine, tada pred oltarom u katedrali bili su pozdravni govori, mene je zapalo da ga pozdravim u ime Hrvata izvan domovine. I onda sam ja rekao ovo rečenicu: hrvatski vjernici,
i njihovi svećenici u inozemstvu su se velikom svjedoku vjere kardinalu Stepincu divili. Pročelnika Vatikanske kongregacije kardinala Šefera svi su poštivali. A vas, vas dragi kardinale i prvi biskupe crkve u Hrvata, vas svi vole. Između Boga i čovjeka i osobni odnos u koji se čovjek uključuje vjerom, povjerenjem, molitvom, jer Bog je neizmjena tajna ljubavi. Pred njim nema neke anonimne mase. Pred njim je čovjek osoba i zajednica, ali svaka osoba pred Bogom u osobnom odnosu s Bogom, jer Bog voli osobno svakog čovjeka. Ja to koji puta naglasim, da sam sam na svijetu, Bog bi me tako osobno volio kao što me voli u milijardama ljudi. On je bio vrlo darežljiv. To je čovjek bio koji je i zadnji novčić istresao iz svoga džepa i dao sirotinji. A on je znao da moji roditelji nisu dobro stojeći, nisu zapravo imali niti za lijekove. On je primio taj dan mirovinu. To znam dobro da sam ju ja donijela njemu i on mene zove negdje oko 3 sata. Kaže, sestrice, dođite k meni, ja sam došla k njemu i vidim na stolu, njegovom radnom stolu, što se dogodilo. Poredao je ove novčanice od 100 kuna. Kaže, ovo je za vašu jednu sestru koja ima 7 djece, ovo je za vašu sestru koja ima 5, a ovo ponesite mami i tati da imaju za lijekove. Ja njemu velim na to, rekao, dobro, ovo što ste mami i tati dali, rekao, ja ću to sad uzeti sa sobom, ali ovo drugo ću ja u ponedjeljak doći po to, pa ću ja to sestrama dati. Da mi je on na to rekao, kaže, sestrice, to vi lijepo sve uzmite, jer tko zna ko bu živ, a ko zdrav do ponedjeljka. Primivši pri potpunoj svijesti od ekonoma nadbiskupije velečasnog Jurna Jernejica ispovjedno odrješenje i sakrament bolesničkog pomazanja, blago je u Gospodinu preminuo u nadbiskupskome dvoru u ponedjeljak 11. ožujka 2002. u 4:20 ujutro. Njegova smrt nije bila zapravo jedan veliki ispit savjesti, zato što je on do zadnjih trenutaka bio zapravo na nogama i on je svjesno umro. Ono što smo pročitali, što smo čuli u toj njegovoj oporuci, potreslo me je zapravo i još uvijek. Kad god ja to čitam, imam tu sličicu koja je izdana povodom njegovog sprovoda. To je jedan veliki ispis savjesti nakon Evanđelja, njegov život. Ja ne znam koliko bi mu čovjek doktorata dao vezano uz Evanđelje i uz taj život svećenički, biskupijski, nadbiskupijski i jednoga čovjeka koji je vodio crkvu u zaista teškim olovnim vremenima poput kardinala Stepinca. I to se odmah pokazalo zapravo ko je on bio. To su rijeke ljudi tu bile. To se molilo, plakalo. Moram priznati da sam i ja zaplakala. Ne zato što je umro, nego zato što će jedna duhovna snaga je zapravo na neki način iščupana iz ovoga dijela nadbiskupskog dvora. Poslije veličanstvenoga sprovoda s misom zadušnicom ispred katedrale koju je predvodio papin osobni izaslanik kardinal Jozef Tomko, mrtvo mu je tijelo položeno u katedralnoj grobnici zagrebačkih biskupa 14. ožujka 2002. gdje sada počiva kao 75. biskup, 7. nadbiskup i 5. kardinal Zagrebačke crkve. Thank you.